Jarolim. Kisel. Hora tamo pokušava proći po boku. Vidjeli ste kratko statistički podatak o broju udaraca i udaraca u okvir vrata. Dominacija Slavije koju smo ostalom i vidjeli. I sada može biti neugodno i još jedan odličan potez. Sjajan udarac Milutinovića. 2:0 za Slaviju. I kao što je uvijek bila korektna kada je veliki potez u pitanju, Torcida pljeskom čestita Slaviji i Milutinoviću na ovom pogodku. Zaista fantastičan potez, 68. minuta. To ćemo vidjeti naravno još nekoliko puta. Donešena lopta na 16 metara Varka Jonjića i onda silovito desnom nogom nezadrživo i neobranjivo za Subašića. Nova promjena se priprema kod Slavije sa brojem 12. Pavel Vihnal bi trebao ući, a izaći će kapetan Karol Kisel. Ne, da vidimo. Kisel ili Zakostelski. Zakostelski ipak sa brojem 17 ide vani, a ne Kisel kao što je pokazano.